U TV magazinu za mlade Gospodari budućnosti, a koji se emituje nedjeljom od 17:15 u programu Radio Televizije 7 Tuzla, svake sedmice se promovišu dešavanja i aktivnosti čiji su krivci ili učesnici sami mladi ljudi. Tako je bilo i ovoga puta. Ovo nedjeljno izdanje Gospodara budućnosti slobodno možemo kazati da je bilo do sada najgledanije, budući da su kao i prije bile zastupljene teme zanimljive mladima. Između ostalih, najveću pažnju izazvao je prilog o tuzlanskim maturantima. Izjava sagovornika iz priloga, koja je okupirala pažnju redakciji portala tuzlanski.ba, je bila razlog nastanka nove internet senzacije. Sjedi dole jedan, to su tri riječi. Budući da se priče iz svakodnevnog života daleko čuju, vijest koju su kreirali mladi o mladima se čula još dalje. Regija priča o emisiji Gospodari budućnosti, programu Radio Televizije 7 Tuzla i o temi koju su mladi birali, mladi pripremili. Važno je spomenuti da su ovu hit senzaciju iz naše emisije, koju je prepoznao tuzlanski.ba, objavila preko 23 internet portala i dnevne novine Kurir iz susjedne Srbije te Oslobođenje iz Bosne i Hercegovine. Tim koji uređuje i realizuje emisiju Gospodari budućnosti neće na ovome stati, nego će i dalje raditi na promociji mladih i zanimljivih ljudi iz našega grada.